slavimo Dan knjižnica grada Zagreba. Dan kada je družba Braće Hrvatskog zmaja prije 112 godina osnovala gradsku knjižnicu. I za nas je još jedna uspješna godina i možemo se pohvaliti s izvrsnim rezultatima. Knjižnice grada Zagreba nisu samo riznica knjiga u kojim se mogu naći razno razni materijali, znanja koja su nam potrebna, nego ono što je prekrasno knjižnice da su oni svojevrsni centri za kulturu. Ovdje dakle budi različitih interesa, različitih doba, različitih profesija mogu doći i naći za sebe ono što ih zanima, razno razni programi. Književnosti i književna djela svoj put pronalaze na raznim mjestima, pa tako i u modnom svijetu. Posebno tome svjedoči modna bajka Ivane Brlić-Mažuranić. Radovi učenika škole za modu i dizajn koji su svoju inspiraciju našli u djelima naše slavne književnice.